Vrijeme je za nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U organizaciji regionalne koordinacije Udruženja obitelji nestalih osoba s područja bivše Jugoslavije uz financijsku potporu Međunarodne komisije za nestale osobe u Vukovaru je održan treći sastanak između Povjerenstva za zatočene i nestale Vlade Republike Hrvatske, Komisije za nestale lica Vlade Republike Srbije i predstavnika Udruga obitelji nestalih osoba iz Republike Hrvatske i Republike Srbije. Zaključke sastanka, među kojima se ističe plan o osnivanju regionalne liste nestalih osoba, predstavnici su javnosti iznijeli na konferenciji za novinare, a tema je bila i masovna grobnica otkrivena u Sotinu. Prošlo je 20 godina, obitelji se i dalje pitaju gdje su njihovi najmiliji. Nakon održanog sastanka ponovljeno je ono što iz udruga godinama ponavljaju. Pitanje nestalih rješava se presporo. Vrijeme curi, ljudi umiru, naglasila je predsjednica Saveza udruga obitelji nestalih i zatočenih hrvatskih branitelja Ljiljana Alvir. Iako je sve manje vremena, to pitanje je još uvijek rješivo. Ako se makne politika s dnevnog reda, ili ako politika odluči riješiti ovo pitanje. Iz vlade pak poručuju. Zašto je ovaj događaj važniji od onih prethodnih i zašto ga posebno ističemo, je taj da konačno, na temelju ovih svih razgovora koji su vođeni, politika se definitivno izmiče iz ovog pitanja koje postaje prvorazredno humanitarno pitanje. Kao primjer suradnje nadležnih institucija dviju država navodi se slučaj Sotin, gdje se nakon hrvatskih upita nadležnim tijelima Republike Srbije u studenom prošle godine krenulo s rješavanjem ovog pitanja, na koje Sotinčani toliko dugo čekaju odgovor. Možemo reći da je ovo prvi uspješan rezultat suradnje gdje se nije petljala politika, nego nadležne institucije Republike Hrvatske u suradnji s nadležnim tijelima Republike Srbije, došli smo do konačnih podataka. Kao što znate, na području mjesta Sotin, u Sotinskom ataru uz kanal, pronađena je primarna grobnica temeljem informacije dobijene od nadležnog tijela Republike Srbije. Ekshumacijom grobnice utvrđeno je da je riječ o primarnoj grobnici iz koje su izmješteni drugi posmrtni ostaci, a također temeljem informacije Srbije pronađeno je i mjesto sekundarne grobnice na mjestu stara klaonica, pojasnio je voditelj uprave za zatočene i nestale. U jednom od desetak rovova u koji se odlagao otpad iz klaonice pronašli smo posmrtne ostatke. U ovom trenutku možemo govoriti o desetak osoba. Koji će konačni broj pronađenih osoba u tom grobištu biti, to ne možemo reći do završetka svih istražnih radnji i ekshumacije. Proces identifikacije bit će izrazito složen jer se radi o sekundarnoj grobnici u kojoj su izmiješani ostaci ljudskog i životinskog porijekla, najavljuje Grujić. Sotinčani su nakon godina patnje i traženja blizu jedine utjehe, da doznaju barem mjesto gdje su pogubljeni njihovi očevi i sinovi. No problem nestalih osoba nikada do kraja neće biti riješen, a toga su i Saveza udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja svjesni, zaključila je Alvir. U Hrvatskoj se još uvijek traže 1703 osobe, u Bosni i Hercegovini 10.000, te na Kosovo oko 700, istaknuto je na konferenciji. Iz Međunarodnog povjerenstva za nestale osobe ističu da je problem na području cijele regije velik broj posmrtnih ostataka neidentificiranih osoba. Na području Bosne i Hercegovine neidentificirano je između 3 i 5.000 ekshumiranih osoba, na Kosovo oko 400, a u Hrvatskoj oko 500. Holiday je među ostalim istaknuo važnost suradnje vladinih tijela i udruga obitelji nestalih osoba u procesu pronalaska identifikacije nestalih osoba. Kao rezultat identificirano je 17.000 osoba pomoću DNK analize, što iznosi 2/3 svih nestalih osoba u ratovima na području bivše Jugoslavije. Sastanak u Vukovaru treći je po redu. Do sada su se predstavnici sastali 2010. u Osijeku te u Novom Sadu 2011. godine. Ovo je bila prilika da se članove upozna sa strategijom, s metodologijom rada koja uključuje i zajednički projekt sa ICMP-em koji je dao jako dobre rezultate. Osim toga, dakle, imali smo priliku iznijeti dosadašnje rezultate rada, čuti
razmišljanja i prijedloge članova regionalne koordinacije koje ćemo svakako analizirati i sve one prijedloge koji će moći doprinijeti ovom procesu, mi ćemo kao i uvijek do sada uvažiti i staviti u naše planove rada. Ono što iz ovih sastanaka proizlazi kao ključno i bitno je zajedništvo svih subjekata uz jasno političku volju i na temelju odredbi međunarodnog humanitarnog prava, da što prije, dok još vrijeme nam dozvoljava, dođemo do pravih podataka i riješimo i ublažimo, kao što je već rečeno, patnju i ovo čekanje. I zato pozdravljam inicijativu asocijacija roditelja i članova obitelji da potaknu još više i da kroz ovakove regionalne konferencije i sastanke omoguće svima da učestvuju, ali i da sa rezultatima do kojih dolaze pravovremeno informiraju i javnost, a i svaku onu obitelj do kojih su rezultata došli. Naš zaključak je današnji bio da je osnovni cilj brže rešavanje problema nestalih lica u regionu. Također je zaključak jedan bio kreiranje jedne jedinstvene liste u regionu za sva nestala lica, gde bi se jednako tretirale sve žrtve i da se u budućnosti održi jedna konferencija gde bi bili prisutni predstavnici udruženja, znači na nivou predsjednika država. Što se tiče jedinstvene liste, postoji radna grupa koja se sastaje jedanput u tri mjeseca u organizaciji ICMP-a. U radnoj grupi učestvuju nadležna tijela Republike Srbije, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Prije gotovo dvije godine Republika Hrvatska je predložila da se na istovjetan način, kako su evidentirane osobe u Hrvatskoj, napravi regionalni popis. Tu je bilo dosta promišljanja različitih stavova i kroz nekoliko sastanaka koje smo imali, praktično smo definirali osnovne kriterije koji će biti osnova za pravljenje te jedinstvene liste, a onaj veliki dio posla na sebe je preuzeo ICMP u smislu stvaranja tih baza i držim da svi zajedno, ukoliko će postojati dobra volja, a nadam se da hoće, taj popis će biti vrlo brzo gotov. Regionalna koordinacija pokrenula inicijativu da se 2014. godina proglasi godinom nestalih osoba. U nastavku donosimo tjedni pregled najznačajnijih zbivanja. Slijedi rubrika 7 VTV dana. Obilježen je Dan planeta Zemlje. 22. travnja obilježava se kako bi se jačala svijest i poštovanje ljudi prema prirodnom okolišu. Različitim događajima i akcijama ekoudruga i organizacija nastoji se skrenuti pozornost ljudi na opasnost koja prijeti životu na Zemlji zbog porasta globalnog onečišćenja i zatopljenja te klimatskih promjena. U Vinkovcima je održan okrugli stol pod nazivom Tehnološko inovativno gospodarstvo i kvaliteta visokoškolskog obrazovanja. O čemu se radi, te što se želi postići ovim događajem, javnost je ispred organizatora upoznao vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić sa suradnicima. Kako pronaći nove poslovne partnere, ali i kupce, koristeći znanstvena dostignuća i visoke tehnologije, te kako u gospodarstvo uključiti mlade, visoko obrazovane i nezaposlene osobe, bio je temeljni cilj okruglog stola. Turistička zajednica grada Vinkovaca u suradnji s Gradskim muzejom Vinkovci osmislila je manifestaciju u kojem će građanima i posjetiteljima približiti rimsko razdoblje u kojemu su Vinkovci, tada kolonija Aurelija Civale, bili vrlo značajno naselje. Riječ je o rimskim danima koji će se održati 17. i 18. svibnja. Cilj je Vinkovce prezentirati kao grad bogate povijesne baštine i arheoloških nalaza. Ujedno rimskim danima se želi upoznati širu javnost o važnosti rimskih Civala te utjecaja rimske kulture na današnju kulturu.
Vinkovačka osnovna škola Ivana Mažuranića bila je domaćin državnog natjecanja iz njemačkog jezika. 19. ovo natjecanje, na kojemu je svoje znanje u dva dana pokazalo 70 učenika. Provjerili su svoje poznavanje njemačkog jezika, za koji mnogi kažu kako je jedan od težih za naučiti, osobito gramatika. U općini Drenovci regionalni vodovod i izgradnja kanalizacijske mreže kapitalne su investicije koje su obilježile rad općinske vlasti u proteklom razdoblju. To su projekti, mišljenja je tamošnji načelnik Jakša Šestić, koji su bili od iznimne važnosti za stanovništvo i čijom se realizacijom postiglo mnogo. Naime, time je tvrdi podignuta kvaliteta života. Od nemalog značaja je uspostava hitne medicinske službe te srednje škole koju pohađa 170 učenika. No, jedan problem i dalje je posebno teško riješiti. Naime, općina Drenovci jedna je od onih u kojima vlada bijela kuga. Odlazak s ognjišta uvjetovan je radnim mjestima kojih nažalost nema. Travanj je mjesec zaštite od mina, te se tim povodom provode programi s ciljem upozoravanja na opasnosti od ovakvih posljedica Domovinskog rata. Djeco, čuvajte se mina, program je kojim je Vinkovački crveni križ Slakovačke osnovnoškolce upozorio na opasnost od mina. Vukovarsko-srijemska županija je jedna od 12 županija u Republici Hrvatskoj koje su još uvijek suočene s problemom nerazminiranih površina od ukupno više od 38 četvornih kilometara minskih sumnjivih površina u Vukovarsko-srijemskoj županiji na području općine Stari Jankovci, koje pripadaju i Slakovci, minski sumnjivo je više od 8 četvornih kilometara. Održana je posljednja sjednica koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije u ovom sazivu, na kojoj su vodeći ljudi jedinica lokalne samouprave upoznati između ostalog sa smjernicama razvitka sustava i zaštite i spašavanja. Osim o ovoj temi, prisutni na sjednici upoznati su i s novinama u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu, kao i o nedavnom edukativnom posjetu Njemačkoj. Ovo je bila prigoda i da se analizira što je učinjeno u protekle 4 godine kroz rad koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika. Novo vrijeme, nova snaga. Slogan je pod kojim je u Vinkovcima održano predstavljanje izbornog programa koalicije HDZ-HSP dr. Ante Starčević, HSS i BUZ za nadolazeće lokalne izbore. Naglasak izbornog programa odnosi se na razvoj gospodarstva, zapošljavanje mladih ljudi i povlačenje sredstava iz fondova Europske unije. Pred punom dvoranom predstavili su se Mladen Karlić za peti mandat gradonačelnika Vinkovaca, te za njegove zamjenike Tomislav Šarić iz HSP-a, dr. Ante Starčević i HDZ-ovac Ivan Bosančić. Mladen Karlić, koji je na čelu grada 16 godina, istaknuo je da se do sada radilo na infrastrukturi, a sada, kada je postignuta zavidna razina, sve snage usmjeravaju na razvoj gospodarstva, što je predstavljeno u izbornom programu. U Vinkovcima je obilježeno 22 godine osnutka 3. gardijske brigade Kune. Uz otkrivanje spomen ploče na mjestu prvog zapovjedništva održan je okrugli stol posvećen ovoj postrojbi. Kao i svake jedinice, i 3. gardijska brigada Kune dala je neizmjeran doprinos u stvaranju Hrvatske države. U zaustavljanju neprijateljskih nadiranja u Slavoniji tijekom 1991. godine Kune su pokazale kako će postati brigada sposobna i za oslobađanje okupiranog dijela teritorija. U okviru obilježavanja Dana općine Stari Mikanovci održan je stručni skup odgajatelja i stručnih suradnika dječjih vrtića Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Nova saznanja putem ovog stručnog skupa primilo je više od 70 odgajatelja s područja Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Središnja tema bila je odgojem i obrazovanjem protiv diskriminacije u predškolskim ustanovama. Mikanovčani su proslavili Dan općine, obilježili su ga bogatim kulturno-umjetničkim programom koji je održan u organizaciji tamošnje šokadije. U bogatom trosatnom programu uživali su svi. Upriličen je i prijam kod načelnika, kojemu su se odazvali mnogobrojni prijatelji Mikanovčana, među kojima su bili i Božo Galić, vukovarsko-srijemski župan, politički tajnik HDZ-a Tomislav Čuljak, te neki od načelnika općina. Govorilo se o učinjenom u proteklom razdoblju, te onome što treba napraviti kako na polju komunalne infrastrukture, tako i u segmentu gospodarstva. Jedna od kapitalnih investicija koja je obilježila rad općinske vlasti bila je izgradnja kanalizacije. Unatoč mnogobrojnim problemima, kako je rečeno, općina je uspjela raditi i živjeti u ovim teškim recesijskim vremenima. U Vinkovcima je u organizaciji grada održana promocija knjige novinara Tihomira Dujmovića pod nazivom Tko mi zabranjuje kolumne. Uz autora knjige na promociji u Velikoj županijskoj vijećnici govorili su dr. Goran Marić i novinar i publicist dr. Ivica Šola. Dujmović je na predstavljanju govorio o medijima u Hrvatskoj, o zabranama i cenzurama i o tomu kako je u pluralizmu spas.
Stigli smo do kraja nedjeljnog dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite uz Vinkovačku televiziju i nastavku večeri. Doviđenja.